Klub Zmajevo srce, u kojem su radno angažovane osobe sa Downovim sindromom i drugim invaliditetima, danas je posjetila delegacija ambasadora Belgije, Slovačke i Nizozemske. Zaposlenici nisu krili oduševljenje. Jako mi je drago što ste došli da podržite nas. Ova mi je druga kuća, meni jako mi je drago što sam ovdje i sretan sam eto, da imamo da radimo ovdje. Ambasadori u Bosni i Hercegovini uživali su u današnjoj posjeti ovom klubu. Kako su kazali, za njega su saznali preko medija u našoj zemlji. It is very important that... Veoma je važno da svi budu uključeni u sve aktivnosti u društvu, pa tako naravno i osobe sa poteškoćama u razvoju. U svim našim zemljama postoje ovakvi objekti, ovakvi kafići gdje osobe sa poteškoćama mogu doći da rade i oni to rade sa puno entuzijazma i za puno želje. Predsjednik udruženja Zmajevo srce kazao je da je ova posjeta razveselila osobe koje rade u ovom klubu, te da im sve ovo puno znači. Ono što je kod njih sasvim normalno jel, u njihovim zemljama, da su ovakvi kafići prepuni i da svako ko je odgovoran i društveno odgovoran posjećuje te kafiće, vidjeli ste sami iz prethodnih dana da kod nas to nije bio slučaj, tako da nam sve ovo odgovara, godi, trenutno momci i cure žive svoju bajku, jel, onaj kafić je... da kažem, često popunjen, traži se mjesto više. Klub Zmajevo srce jedini je kafić u Bosni i Hercegovini u kojem su zaposlene osobe sa invaliditetom. Prema riječima predsjednika udruženja Zmajevo srce, sličan klub bi trebao biti uskoro otvoren i u Živinicama.